Na spomen imena Zafira, čega se prvo sjećate? Vjerojatno uspješnog monovolumena iz Opelove povijesti koji je bio prilično dobro prodavan i kod nas ponudio je onaj zanimljivi koncept 7 fleksa, 7 sjedala sa ravnom podnicom. Potom je tu bila i Zafira Tourer, dakle auti koji su se dobro prodavali kao novi i dobro bili traženi kao rabljeni. I već nekako potkraj doba te Opel Zafire bilo nam je jasno da Opel trenutačno traži nekakav model kako nastaviti sa tim automobilom u budućnosti. Nazirao se ulazak u PSA grupaciju i onda smo konačno doživjeli šok, zapravo nešto potpuno neočekivano. Da, ovo je Zafira, kao što vidite, Zafira Life. Ulaskom u PSA grupaciju desilo se čudo. Nekadašnji obiteljski monovolumen sada je postao pravi biznis people carrier. Očigledno Zafira više nije ono što je nekoć bila. Ovo je njena 4. generacija i 3. reinkarnacija. Postala je višenamjensko vozilo, ali istovremeno i model koji nije ograničen na samo jednu dužinu karoserije. Ovisno o željama može biti kratka i tad je dugačka poput starog modela 4,60 m. Zatim je tu srednja izvedba M dužine 4,95 m, dakle poput velike poslovne limuzine, a onda i produžena L koja pokriva čak 5 metara i 30 cm dužine. Što je najbolje, svaka od ovih izvedbi može imati do 9 sjedala, dok o dužini ovisi koliki će biti stupanj praktičnosti i veličina prtljažnika. Dakako, ovo je reprezentativna produžena izvedba, model koji je dimenzijama velik poput gospodarskog Vivara kombi. Ovakav automobil može biti izvrstan obiteljski auto. Kod nas to često puta nije praksa, ali recimo u Njemačkoj i zemljama Beneluxa često ćete vidjeti kako veće obitelji voze baš ovakve automobile. Ovakav tip automobila pak u Hrvatskoj naročito je dobro tražen u proljetnim mjesecima kada ga mnogi traže radi obavljanja raznih usluga prijevoza u turističkom biznisu, dakle i u hoteljerstvu, a onda s druge strane nova Opel Zafira Life koja može odgovoriti na oba ta uvjeta može biti i sjajan poslovni partner, sjajno poslovno vozilo koje sada donosi ipak jedan viši rang opremanja. Evo vidjeli ste vrata na struju, sjedala presvučena u kožu, ima tu puno detalja ukoliko želite imati ovakav jedan reprezentativni model i prilagoditi ga baš određenoj namjeni. Naravno, Zafira nije odjednom pala s neba, već je kao i mnogi drugi modeli plod spajanja Opela s PSA koncernom. Tako je nastala na poznatoj platformi EMP2 na kojoj se primjerice proizvodi i Grandland X, ali i Toyota Pro Ace, Peugeot Traveler i Citroen Space Tourer. Drugim riječima, ovo je 4. brat blizanac u jednoj novoj niši između Vivara i skučenih monovolumena koji u pravilu imaju neupotrebljiv ili, recimo to tako, lažni 3. red sjedala. U ovom slučaju, pogotovo u ovoj dužoj izvedbi, ništa nije lažno, a prostora ima u izobilju. Zafira Life je jedan od onih modela iz kategorije gdje smo oduvijek nalazili nekakav poseban gušt u vožnji istih. Zašto? Radi se o velikim modelima, tu se ovako udobno smjestite, načelno uvijek imaju i jake motore, mogu dobro povući, odlično leže na cesti, pa onda preostaje samo skupiti dobru ekipu i krenuti negdje kamo vas već želje vuku. Međutim, da bi sve to skupa funkcioniralo tako, kao što je to primjerice u Mercedes Vitu ili sličnim skupljim modelima, treba biti i dobar položaj vozača. Kakav je u Zafiri Life? Nemam nikakve primjedbe, dapače, više sam nego ugodno iznenađena. Pogledajte ovo, sjedalo se pomiče na struju, sve se pokreće na struju, može se potom i ventilirati, dakle, s obzirom da je presvučeno u kožu, može se i grijati. Fantastično, bez obzira jeste li 1,50 m ili 2 metra, u ovome autu ćete lako pronaći svoju poziciju i onda još kao dodatni bonus dolazi ta prekrasna perspektiva sa vozačkog sjedala koja je puno bolja recimo nego kod razglašenih SUV modela. Kokpit je klasičan. Opel s njime nije izašao u neke futurističke vode, već je iskoristio najbolje što PSA, Opel, Toyota nude. Instrumenti su pregledni, volan jako fino leži u rukama, klima bi mogla biti i čitljivija. Voljeli bismo i da je ekran malo veći, jer gusta karta navigacije ako ste recimo na proputovanju
neće biti savršeno čitljiva. Nije teško primijetiti i ručicu automatskog mjenjača, okrugli selektor kojeg smo dosad viđali samo u sportskim i električnim autima. Možda to i jest razlog jer i Zafira Life ima svoju električnu budućnost. No u ovom slučaju vozimo se u puno realnijem i ovdašnjem dizelskom izdanju. Iako se danas puno priča o hibridima i električarima, ideja ovoga automobila svakako je dizelski pogon i to ono što će vam najbolje doći uz ovakav auto. Ponuda je šarena, ima i slabih dizelaša, ali nekako ovaj 2-litrni snage 177 konja, 400 Nm od 2000 okretaja je stvarno fantastičan izbor za ovakav, pogotovo produženi model. Radi se o motoru koji ipak mora donijeti i osigurati onu dizelsku prepoznatljivost da ubrza kad ga stisnete, da jednostavno ima dovoljno snage bez obzira vozite li se prazni kao ja sada ili sa punim vozilom putnika i prtljage. 186 km/h i neki 10 sekundi do stotke su podaci koji još idu u prilog ovome motoru. Također je sve skupa bolje nekako funkcionira zajedno sa ovim automatskim mjenjačem s 8 brzina koji doduše nema ručicu nego evo ovaj neobičan krug, ali brzo se priviknete na to. Mogla bi Zafira Life preživjeti sa slabijim izvedbama sa 150 ili 122 konjske snage, pa čak i s 1,5 litrnim dizelom od 100 konja kakav se nalazi u ponudi. Međutim, tko je jednom vozio 8 putnika i prtljagu u ovakvom automobilu po uzbrdicama i zavojima, zna da snaga u ovom slučaju znači i sigurnost. Ovako, Zafira kad je prazna juri kao neman, a kad je pod punim opterećenjem svoju masu nosi s lakoćom. A ako govorimo o najvećoj dopuštenoj masi, ovisno o kratkoj, srednjoj ili dugoj izvedbi, ona varira od 2780 do 3100 kg. Evo malo prolazim kroz sva 3 reda sjedala. Ono što sam prvo primijetila da je modularnost stvarno sjajna. Da, ako izbacite neki red sjedala, ovdje možda čak imate i nekakve kamperske mogućnosti, ali ok, ovo je prefino vozilo, nećete to baš činiti. Sjedala se mogu pomicati i konfigurirati fantastično, ali pritom želim naglasiti da je za putovanje bitno i ovo 48 cm dugačka sjedeća površina, što je također zalog udobnosti na putovanju. Pogledajte samo ovo, to je ta oprema o kojoj sam govorila. Dakle, panoramski stakleni krov, dovoljno otvora ventilacije za grijanje i hlađenje, to je važno. Evo ovdje dodatna svjetla da se možete smjestiti, čitati za vrijeme putovanja, nešto raditi. Ne samo što se vozač vozi stvarno kraljevski, već se isto tako voze i preostali putnici u ovoj Zafiri Life. Pored odličnog osjećaja za volanom koji je u dobroj mjeri lišen loših kamionskih nuspojava, Zafira Life se zaista može pohvaliti visokim stupnjem upravljivosti. No ipak ovdje nije riječ o oštrom i tvrdom automobilu, već pitomom i mekom, a to je na testnom modelu dodatno bilo naglašeno i zimskim gumama. U takvoj režiji savršen ritam vožnje koji najbolje prezentira podvozje jest onaj umjereni, ali ne nužno i spori. Potrebno je samo imati nježnije pokrete na volanu i osjećaj plovidbe je zajamčen. Nesumnjivo tada će i putnici najviše uživati. Ovdje sa lijeve strane pored volana nalazi se prepoznatljivi krug iz PSA grupacije. Ovdje možete mijenjati različite modove rada, što je uvijek dobro došlo kao kontrola proklizavanja. Međutim, ja ovdje moram dodati da smo mi na predstavljanju ovoga modela u Njemačkoj imali priliku probati i 4x4 verziju koja se ne radi originalno, nego u suradnji sa posebnim partnerom, dakle to posebno naručujete. I ta Zafira Life 4x4 bila je na off-road poligonu nevjerojatna. Zafira Life je sjajan poslovni auto, a oni se ne kupuju bez dobre računice i zato je potrošnja vrlo važna. Tijekom testa vozeći po ograničenjima seoskim cestama izmjerili smo najmanji prosjek od svega 6,6. No to je nešto što ćete zabilježiti dok se vozite bez putnika. Pri brzini od 100 km/h 2-litrni dizel troši oko 7 litara, dok se na putovanju pri 120 km/h potrošnja penje na 8.
Prihvatljive su to brojke, baš kao i prosjek od oko 11 litara pri 150 km/h. Zafira Life bi definitivno mogla biti omiljeni auto, biznis auto ili poslovni, a tko ima novaca, zašto ne i obiteljski. Naime, ako želite ovakav jedan auto, pripremite najmanje 240.000 kuna, ukoliko se radi o baš ovakvoj produženoj izvedbi, ali tada nećete dobiti ovaj fantastičan stroj kakvog ga smo mi vozili, već manji 1.5 dizel snage 120 konja. Ali naravno, vi želite pravu stvar, želite nešto ovako poput ovoga što smo mi vozili i sa svom ovom opremom, sa svim fantastičnim komforom i sa 177 konja, ovaj auto na kraju košta 386.000 kuna. Naravno, možete ga dobiti za nešto malo manje novca, ali onda u tom slučaju je i oprema skromnija.